Ovogodišnji Zanje festival otvorile smo uz izložbu ilustratorice Rine Barbarić. Radi se o izložbi Mama je bila u pravu, koju čini zapravo nekoliko slika koje prikazuju žensko tijelo. Ideja za izložbu je nastala u njenoj tinejdžerskoj dobi i zapravo tematizira pogled na žensko tijelo, odnosno na tijelo samih djevojčica i njihovu percepciju vlastitog tijela za vrijeme odrastanja, koje je izloženo neprestanoj objektivizaciji od strane društva. Same slike koje su izložene prikazuju siluete ženskog tijela kojima je dodijeljen jedan umirujući izraz lica koristeći oblike očiju i usana, i zapravo sa time autorica želi pokazati podjednako svoje pomirenje sa time kako njeno tijelo izgleda, ali zapravo svim djevojčicama koje ulaze u pubertet i koje se suočavaju tek sa tim nametnutim idealima ljepote od strane društva, sugerirati da se radi o jednom prirodnom procesu kroz koje sve djevojke i žene prolaze u nekom trenu svog života, a njima je ta izložba na kraju krajeva i posvećena. Posebno s ovogodišnjeg programa nekoliko radionica koje smo organizirali za zainteresiranu publiku, uključujući radionicu online inicijative Sve su to vještice, koje progovaraju o seksizmu u svojim sredinama kroz online alate, ali recimo radionica Jasne Jasne Žmak, koja je govorila o pozitivnoj percepciji vlastitog tijela kroz radionicu Bojanja pički po uzoru na Kant coloring book autorice Te Korin. Svakako vrijedi spomenuti radionicu izrade LGBT i feminističkih priširki koju je vodila Ana Vuzdarić i koja je zapravo isto jedno interesantno osvježenje u našem festivalskom programu, koji smo htjeli pokazati da i neka praktična znanja, kao što je recimo znanje veza, mogu biti iskorištene u nekakve aktivističke i društveno angažirane svrhe. Ćao, ja sam Hana Čurak iz Sarajeva, urednica sam Facebook stranice Sve su tu vještice. Danas smo bili na Vox Feminine festivalu, gdje smo održali radionicu na kojoj smo pravile stikere i strip. Za moju stranicu je bitno spomenuti da se bavimo feminističkim mimovima i na taj način pokušavamo da promijenimo neke patriarhalne matrice i da ih u stvari da postavljamo pitanja o njima. Ja sam na Voxu organizirala Kant coloring workshop. To je bila jedna kratka radionica na kojoj se okupilo 15 cura i zapravo sam to zamislila kao jedan malo opušteniji blok unutar gustog rasporeda festivala, na kojem smo uzeli jedan kultni primjerak iz povijesti feminizma, jednu slikovnicu za odrasle, na kojoj je jedna američka ilustratorica zapravo ilustrirala spolne organe svojih prijateljica kao dio osvještavanja znači ženske seksualnosti i emancipacije žena u tjelesnom smislu prije svega. I tako mi smo proveli sat vremena zapravo farbajući tu slikovnicu i razgovarajući o raznim temama. Nismo razgovarali samo o tome, nego je to općenito bio kao neki mali sharing space. Kao organizatorice i organizatore nas posebno veseli da smo u sklopu ovogodišnjeg festivala predstavile svoju društvenu igru pod nazivom Strašne žene. Radi se o igri koju razvijamo zapravo već više od godinu dana. Sve je počelo od jedne ideje kada smo shvatili koliko su Strašne žene zapravo popularan, ajmo reći tako, brend na našem portalu, jedan od najčitanijih rubrika. A onda smo zapravo došli do ideje da bismo možda tu istu rubriku i sve te žene koje obrađujemo sa tekstovima na portalu možda predstaviti kroz jedan interaktivni model u kojem i oni najmlađi, ali i oni nešto stariji koji vole društvene igre mogu nešto o tim strašnim ženama u konačnici i naučiti. Sama igra je namijenjena za 2 do 5 igrača ili igračica, a čine je nekih 50 karata na kojima se nalaze žene iz povijesti koje su recimo bilježile društvo svojim angažmanom na području kulture, umjetnosti, aktivizma, ljudskih prava, politike ili generalno nekakvih feminističkih dostignuća. Jako nas veseli to da smo u produkciju društvene igre uključili domaće ilustratorice i dizajnerice, ukupno njih 8. Radi se o Teji Šokac, Ivani Štrukelj, Nataši Rašović, Branki Hollingsworth, Sanji Stojković, Ani Kovačić, Rini Barbarić i Željki Tkalčec. Svaka od njih je zapravo strašnim ženama koje su im bile dodijeljene dala jedan unikatan vizualni pečat, tako da sama društvena igra, osim što je
jako zabavna za interaktivna druženja, sama po sebi je jedno interesantno malo umjetničko djelo i mislim da svakome ko cijeni domaću ilustraciju, domaću umjetnost, a i želi pokloniti svojim najbližima jednu ovako rodno i društveno angažiranu igru ne može pogriješiti sa time da se zainteresira za društvenu igru Strašne žene.